Hvala Nisi Marija, dragi slušatelji Radio Marije. Dobrodošli u novu emisiju Bog te ljubi. Imam jako veliki poticaj snimati emisije o raznoraznim ljudima i dati svjedočanstva koje još niste čuli i pričati o svom životu i davati vama uvid, da imate uvid u situacije životne kroz koje sam prošao. Da bi shvatili svi skupa zajedno koliko nas Bog voli i ljubi svakog čovjeka. Dragi moji, toliko imam potrebu da pričam o tomu svakog čovjeka koliko Bog voli i ljubi. Da to nikad ne zaboravimo, da nikada ne odbacimo čovjeka, da nikada ne padnemo u napast da odbacimo čovjeka. Evo sad mi je na pameti opet Oleg Mandić, koji je jedini dječak koji je preživio Auschwitz i koji kaže, kad jedna žena nije ustala na prozivku i kad su je izveli van i pretukli do smrti njemački vojnici, kaže da su nama dali palice, mi bi je svi udarili. U isto to vrijeme, na drugom kraju zatvora, je život dao za drugog čovjeka svećenik Maksimilijan Kolbe. Dao je svoj život za oca obitelji kojega su htjeli ubiti zbog onoga bijega zatvorenika. A sve je to jako povezano. Gledao sam i film kako su pobjegli ti zatvorenici, šta je to prouzročilo. Jer u to isto vrijeme je bio jedan od najpoznatijih boksača tog vremena u zatvor i o njemu je snimljen film. I kad su Njemci otkrili da njega imaju tu, oni su organizirali borbe. I on je nemilo sve pobjeđivao jer je bio profesionalac, profesionalni prvak u boksu. Možete pogledati taj film, mogu staviti u komentare kako se zove, ne sjećam se sad na pamet. Prvak, zove se Prvak. Prvak iz Auschwitza. Tak se zove film. Jako bih volio da ga pogledate. Kako je taj čovjek boksao i kako mu je Maksimilijan Kolbe rekao da ne udara jako tog čovjeka, da se ne bavi tim, da se ostavi toga, da im oprosti, da ih ne gleda sa mržnjom, nego u ljubavi. kako su to moćne riječi. Znači, on te ide ubit, mučite, zlostavljate, znači koristite za svoju zabavu. I ti onda njega trebaš ljubiti, trebaš mu oprostiti, trebaš se moliti za njega i kaže, nemoj ga, molim te, udarati jako, neka izgubiš, izgubi, ali nemoj čovjeka udarati jako, on ne zna, on nije spoznao Boga živoga. Nemoj ga, kaže, jako udarati. Nek on tebe udara, izgubi meč, ali nemoj čovjeka jako udarati. Ej, pa meni se plače na to. Znači, to je sve, ti su slučajevi jako svi povezani u duhovnom svijetu. Ništa ne može proći nezapamćeno. Jednostavno, ne može. Nezapamćeno, nezabilježeno, zaboravljeno, ništa ne može proći nezaboravljeno. Sve je zapisano u vremenu, sve što napravimo, dobro i loše, sve što napravimo, sve je zapisano u vremenu. Jako bih volio da ovo svi shvatimo i da ove emisije budu na poticaj nama da se mijenjamo na sliku i priliku Boga, a ne na sliku i priliku čovjeka i njegovih vrijednosti i ovih svjetovnih vrijednosti. Volio bi da svi budemo poput Maksimilijana Kolbea u duši, da ne odbacujemo čovjeka ni u mislima, kako mnogi danas rade, ni u mislima, ni u djelima. Da volimo i ljubimo brata čovjeka. Ja kad vidim čovjeka koji jako puno moli, a nema ljubavi prema bratu čovjeku, pa uzalud, brate, ta molitva. Uzalud nabrajanje, uzalud sve. Puno bi bolje bilo posvetiti se kako uzljubiti brata čovjeka, kako ga uzljubiti, kako se naučiti voliti čovjeka. Da li me shvaćate u ovome? E, to je poticaj
bit će sad cijeli serijal snimanja ovih životnih svjedočanstava kroz koje me je Bog proveo i testirao, kroz koja me je testirao, jer Bog konstantno testira, nikad ne staje, cijelo životno, ovo se zove cijelo životna škola Božje ljubavi, ovo što mi prolazimo. I to dođe kod neki, ko fakultet, kao da prolazim fakultet, kao da stalno imaš neka pitanja, neka testiranja, neka... Jako volim kad me Bog testira. Kad me čovjek testira, ja se zatvorim samo u sebe. Kad čovjek nešto od mene očekuje i onda kaže ti si svet, ti daješ javno emisije i onda me ide testirat, e onda želim biti najgori. Jednostavno ne želim sudjelovati u tome, ne želim sebe pokazivati u nekom svjetlu da bi taj čovjek mislio evo on je pravodoban. Pa mene uopće ne zanima mišljenje čovjeka. Jako volim kad me Bog dovede u testiranja, kad me testira i kad položim taj test, kad padnem test, onda mi je jako žao. Bude mi jako žao i ono, baš na sve načine želim to popraviti. Želim se opet vratiti u njegov level, u Božji level, a ne u svjetovni. Ovaj mišlja volio bi da bude poticaj da ne testirate ljude. Pustite Boga da testira ljude, nemojte ih vi testirati, jer vi isto ste griješnici. Pogledajte malo što vi činite, kakva bezakonja činite, pogledajte kakvi ste u obiteljima svojim, što radite, kakvi ste na radnim mjestima, kako i na koji način griješite, jer ako su sveci griješili puno više od nas i išli na ispovijed barem jednom tjedno, a mi odemo jednom u 3 mjeseca ili jednom u mjesec ili jednom u 6 mjeseci ili jednom u godinu i onda se smatramo da smo mi bezgrešni i da mi možemo drugima govoriti kako treba živjeti. Maknimo se od toga, to je idolatrija, to nema veze s Bogom. Mi trebamo ljubiti i voliti brata čovjeka, jedino na taj način. Jer ti kad nekoga voliš i ljubiš, onda izbjegavaš potrebu za testiranjem, onda ga vidiš kao ljubljeno dijete Božje. Kojega je Bog stvorio baš kao i tebe i kojega voli potpuno isto kao i tebe. I kako ide svjedočanstvo? Nastavljam sa svjedočenjem o Egiptu i o Diji i Muhamedu, koji dolaze iz potpuno druge religije, vjere, ali ja znam, jer sam doživio tu kliničku smrt, ja znam da je jedan Bog. Ljudi drugi to ne znaju, recimo Dija i Muhamed, oni ne znaju, oni vjeruju u Allaha i zovu svog Boga Allah i vjeruju u poslanika Muhameda i vjeruju u Islam. I to je njihova religija, oni su odrasli na tom kraju svijeta. Malo čitajte kako je došlo do Islama, malo čitajte Abrahama, malo čitajte koju djecu je, kako su se zvali Abrahamova djeca, kako je on poslao jednoga sina, ovoga Išmaela, kako je poslao sa majkom, majku je poslao sa malim Išmaelom u pustinju, pa kako im je Bog otvorio u pustinji izvor vode, kako im je oskrbio hlad da ne umru od žeđi, kako ih je odlučio sačuvati na životu, kako je od njih napravio cijelu jednu novu vjeru. To je Božja volja. Šta je bilo sa Izakom? I kako su poslije dva brata živjeli u simbiozi? Nisu bili živjeli kao neprijatelji, nego su živjeli kao braća. I Išmael i Izak. Malo treba proučiti Stari Zavjet, malo čitati Abrahama, malo treba shvatiti Boga kao pravednog suca, shvatiti Boga kao svemogućega. Ne može Bog nešto stvoriti da to nije, da je to, ne znam, nije nesavršeno. Kod Boga je sve savršeno, samo trebaš dovoljno dugo vremena čekati da bi vidio njegovu savršenost u svakom detalju. To je velika istina. Ovo nisu moje riječi, dragi slušatelji. Ovo stvarno nisu moje riječi. Jako bih volio da ne hvalite ovdje Dalibora, nego Boga. Boga koji je toliko savršen, koji je toliko veliki matematičar, fizičar, ne znam kako ga nazvat, najpametniji, ne znam kako, svemogući. Pa nema kod njega da on nešto stvori, da on ne zna šta je stvorio i kako je stvorio. To je u našem ljudskom mozgu što mi ne znamo dovoljno dugo čekati, nego mi kao smrtnici, kao zrno prašine, obično
mi nastojimo proniknuti u Božji um i shvatiti to sve. A u to isto vrijeme jako se libimo ljubiti i voliti brata svog, brata i sestru, koje je Bog stvorio na svoju sliku i priliku i kojima je dao ovu zemlju da je koriste, isto kao i nama. Znači, ako su oni rođeni na drugom kraju svijeta, u islamu, u hinduizmu, u budizmu, u ne znam nija koliko sve religija ima, i nevjera ima, i sekti ima, da, i sekti ima, i svega. Samo u kršćanstvu imamo preko 3000 denominacija kršćanstva. Pa šta sad to treba značiti? Samo da mi trebamo se voliti i ljubiti u svojoj denominaciji kršćanstva, a sve druge odbaciti. Pa to nije istina. To jednostavno nije Božja istina, Bog to ne želi. Zato nam Bog i daje tolike ljude da bi mi bili sol u tome svijetu i da bi mi propovijedali svoju vjeru u koju nas je Bog stavio. Mi nismo dužni obraćati druge ljude, nismo. To je izričito zabranjeno u katoličanstvu riječima. Ne riječima. Mi obraćamo druge ljude ako će se iko obratiti, ako je to Božja volja. Ne naša volja, nego Božja volja, ako je da se neko obrati, onda će se obratiti zato što mi njega ljubimo, volimo i govorimo mu riječi čega? Živu riječ, ne svoju riječ, nego živu riječ iz Svetoga pisma. Što mi to propovjedamo, što govorimo živu riječ, što svjedočimo živu riječ, kako svojim životima i što volimo i ljubimo. Pa šta mislite kako su se Rimljani obratili? Oni su da zapinjali kršćane, ubijali ih. Pogledajte svetog Pavla šta je radio. Prije se zvao Savao. Šta je on radio? Kako je on progonio kršćane? Ubio je. Bio je tu kad su svetog Stjepana ubili. Bio je ponosan na to što čini. Jer je kao uklanjao krivovjerca. I onda je doživio obraćenje i spoznao je Boga živoga. I obratio se po cijenu života. Pogledajte život kako je živio. Svaki trenutak mi je bio pogibeljan, svaki dan je njemu bio pogibeljan i mogao je umrijeti, ali nije umro. Zašto? Zato što ga je Bog želio čuvati na životu da svjedoči vjeru u pravoga, jedinoga, živoga Boga, Jahvu, Adonai. Ima mnogo imena Bog kroz povijest, El Shaddai, Boga Oca, Isusa Krista, Blaženu Djevicu Mariju. Sve su to stupovi Duha Svetoga, stupovi naše vjere katoličke, stupovi. I na tim stupovima kad sagradiš kuću, ta kuća bude neosvojiva. Nemojte da vas nešto pokoleba, da neko dođe u život i kaže, nije to, nije ovo. Pa ti reci, brate, sestro, reci, ja sam rođena u ovoj vjeri. Moji roditelji su živjeli ovu vjeru. Moji pradjedovi su živjeli ovu vjeru. Ne želim se odreknuti ove vjere, jer mene je Bog stavio baš u obitelju koju je On želio. I rođen sam baš od roditelja od koje me je Bog postavio u krilo majčino da budem rođen. Ne u bilo koje, nego Bog, moj savršeni otac, moj savršeni matematičar, moj savršeni poznavalac svega, me je postavio tamo gdje On htio. Gdje On zamislio. I zato imam živjeti svoju vjeru iz koje sam ponikao. I zagovarati vrijednosti koje ta vjera pronosi. Moja vjera. Nemojte da vas niko navede na krivi pravac. Uvijek se sjetite ovoga. Gdje vas je Bog postavio? Gdje ste ponikli, tu rastite. Kako ide svjedočanstvo dalje iz Egipta? Kako i kod njih ima kukolja. Pričali smo o vjeri šita, ne sunita, nego šita, ekstremnog ogranka islama, gdje doslovno kad poste za vrijeme Ramazana, oni ne jedu i ne piju ništa od izlaska do zalaska sunca. Tamo je temperatura minimalno 40 stupnjeva preko ljeta. I tamo je kao da je neko 10.000 fenova upalio vam u lice kad sletite tamo u Egipat, u Kairo. Tako je vruće, nevjerovatno vruće. I oni ništa ne piju. I kako ja sam mislio, pa čovječe, kako ovo, to nije moguće, to je nevjerovatno. Pa da je nama tako, pa gledaj ti, znaš ti koje to plodove polučuje. I onda sam mislio da su svi takvi.
I odem tamo, po svemu sudeći smotrovani u hotelu, sad ne bi ulazio u to kako i zašto. Ali masu ljudi je jednom bilo bolesno, i to teško bolesno. I ne znam šta su oni stavljali u hranu, šta im je bila zamisao, ali jako brzo je došao jedan liječnik i posjetio me u sobu i rekao da moram doći na pregled jer sam zaražen. I ja dođem na pregled i on kaže da imam tu veliku neku, kako je rekao, taj neki virus i da je on smrtonosan i da mu dam policu osiguranja, da će on mene liječiti, imaju neke skupi lijekovi, on će mene s tim izliječiti da ne umrem, ali mu trebam dati policu osiguranja jer sam osiguran, to putno osiguranje imaš i on će to naplatiti od police, iz mog džepa ništa neće uzeti i kaže ovi... I eto, došao sam da ti spasim život. I meni to, ja sam se molio kad je on otišao iz sobe i bilo mi je sve samo ne daj policu, ne idi, nisi bolestan, ništa. I ja onako nikakav u temperaturi plus 40 koliko sam imao, izađem ispred hotela, ili nisam izašao ja, nego je supruga otišla do Dije i Muhameda, oni su tu imali svoje atelje, prodavali su slike. Kaže, Dalibor je bolestan. Ima 40, odjednom, kaže, u jedan dan liječnik je rekao da će umrijeti, ali on ne vjeruje u to i neće da mu da policu osiguranja. I kaže, on ne vjeruje u to, šta da radim? I kaže, njoj Dija, kaže, ja ću mu donijeti tablete. I ode čovjek u apoteku, kupi tablete koje doslovno su koštale pola dolara. Doslovno pola dolara, to je obični, ne znam šta je uzeo. I vrati se, dođe meni u sobu i kaže, evo ti pij to, to će te, kaže, dignuti na noge, sutra ćeš biti kao da ništa nije bilo. Ja rekao, dobro, evo, vjerujem ti, ti si mi to donio, vjerujem ti. Popijem te tablete, taj dan 3, sljedeći dan 3, već za 2 dana sam mogao normalno stati na noge, hodati sve. I odem kod njega, razgovarali smo i supruga i ja. I on govori, kaže, znaš o čemu se sad radi? Moj brat, taj koji je zgriješio, znači nije rekao moj neprijatelj, moj, ne znam, izrod, moj, ne znam, crni, moj, nego je rekao moj brat je zgriješio. Kaže, on griješi već godinama, moram napomenuti da tamo u Egiptu gdje smo bili, tamo se voze Toyota i skoro svaki auto je Toyota, a on je imao BMW 7-icu crnu, znači BMW 7, znate kako izgleda, ogroman, bogat, luksuzan, u to vrijeme vrh auto. On je vozio BMW 7, bio je doktor i crni BMW, sve one Toyote su bile ili bijele ili sive, onako da mogu sunca dobro podnijeti. On je imao crni i jako je čudno to bilo, sve skupa jako čudno bilo. I on govori, on to radi godinama, kaže, ti trebaš, ti si poslan, kaže, da mu kažeš istinu. Da se čovjek obrati, da se oslobodi tog zla u koje je zapao, ti si poslan da mu kažeš istinu. Ja sam to dobio u molitvi, da si ti poslan da mu kažeš istinu. Kažem ja njemu, pa šta trebam uraditi, brate, šta da uradim? Kaže, odi njemu u ured, on ima ured u svoju hotelu, tu u svoju ordinaciju, i reci mu, dao mi je riječi koje ću mu reći. I gledajte sad šta se dogodilo. Odem ja kod njega u ured i došao sam točno u vrijeme kad je on klanjao. Znači, tamo se klanja u ne znam koliko, 5-6 puta na dan. Uglavnom, kad se klanja, ti trebaš sačekati. U dućanima svi klanjaju. Znači, kad dođeš u dućan nešto kup, kad je vrijeme klanjanja, ne možeš ući u dućan jer se klanja. Ti trebaš sačekati tu dok oni ne izvrše svoju molitvu i tek onda možeš, onda će te uslužiti. Zanimljivo isto da u mnoštvu dućana ne možeš ništa ni kup dok nisi popio čaj. Tamo dođeš, trebaš prvo popit čaj, treba te on ugostit, pričat s tobom, sve. Jako im je drago kad vide kršćanina, moram napomenuti. Jako im je to drago. Jako im je drago kad vide da kršćanin se zanima za njihovu vjeru i kad im kaže Ramadan Karim kao jedan vid, taj je pozdrav kao da ti njima daješ na pijetet, ili kako se to izraziti, kao na važnosti, da poštivaš njihov post, da ti poštivaš njih kao ljude i to što postoji i želiš im dati snagu. Tako sam dobio značenje te riječi od konobara koji su mi rekli kako, šta je njima najjače, najbolje da im se kaže u to vrijeme.
I onda oni odgovore Allah akram. Ali želio sam reći kad klanjaju da jednostavno nema usluge, nema ništa. Oni tad mole, kad završi molitva, tek tad možeš biti uslužen. I sad dođem kod njega i kažem mu, rekao, Bog sve vidi. On se zabezeknuo, on kad je vidio mene na nogama, prvo nije mogao vjerovati. Znači, on se zabezeknuo, izgubio se čovjek. Kaže, kako si ozdravio, što se dogodilo, što je bilo? Kako si ti tako ozdravio, nemoguće je to. I onda sam mu rekao, Bog je velik, ali ti vjeruješ u pogrešnog Boga. To što ti radiš je jako licemjerno u Božjim očima. I on se sav onako počeo kreveljiti, nije mogu, ono, počeo je ludit. Što to govoriš, što, kako to govoriš, ti si nevjernik, kako to ti meni govoriš? Ja sam rekao nevjernik, jeli, zato što sam kršćanin, nisam nevjernik. Rekao, tvoja vjera, to što ti radiš u svojoj vjeri, kako živiš, je katastrofa pred Božjim očima, nije dobro. To je pogibeljno za tebe, nemoj to raditi, Bog sve vidi. A oni jako dobro znaju da Bog sve vidi. Rekao, Bog sve vidi, sva tvoja djela vidi. Vidi da si zarazio, namjerno si surađivao s ovima u hotelu, namjerno ste ubacili virus u hranu i namjerno je toliko ljudi bolesno. Sad ti kupiš novac od osiguranja, sve je to jedna velika kriminalna organizacija, grupa koja želi izvući novce od osiguranja. Ja nisam želio sudjelovati, molio sam se i Bog mi je rekao, nisam uopće spomenuo diviju Muhameda, koje tablete da kupim, šta da uradim, kupio sam ih doslovno za pola dolara i ozdravio sam. Evo, u dva dana sam ozdravio, a ti si rekao da ću umrijeti, da trebam uzeti skupe lijekove, i meni i drugih bar 30 gostiju u hotelu, koji su svi naravno sudjelovali, pa sad ovo, svi su sudjelovali, svi su dali svoje police osiguranja, jedini ja nisam. I on je počeo ludit. Ne, to ne može biti istina. Ne, počeo je totalno ludit. Počeo je zacrvenio se, vikat. Ne, kaže, ja rekao, moli Boga da ti oprosti. Rekao, Bog te voli. Voli te Bog, ali nemoj biti takav prema njemu. Nemoj lagat, nemoj to činiti. To bezakonje. Nije dobro, bit ćeš proklet. Nije dobro to. Zašto to radiš? Vidiš da postiš. Pazi ovo sad. On je isto postio cijeli dan. Ne znam je li pio, ali znam da je postio. Ne znam je li pio vodu. Znam da nije jeo ništa. Zašto to radiš? Postiš, a činiš takvo bezakonje. Pa to je u Božjim očima licemjerno. Kaže, nemoj to raditi. Vozim se, braćo i sestre, pa gledam da ne promašim skretanje. Nemoj to raditi, brate. Zašto to radiš? Zašto si to uradio? I on je totalno počeo, ono, izgubio se skroz čovjek, počeo je vikati, ja sam ga ostavio tako, otišao sam, blagoslovio sam ga, učinio sam znak križa, blagoslovio sam ga i molio sam za njega i otišao sam. I to je došlo, učinilo do velikog preokreta u njegovom životu. Poslije kad smo išli doma, ja sam osjetio, nije on ništa rekao, ali sam osjetio u njegovom pogledu, kad nas je gledao, osjetio sam u njegovom pogledu da nam je zahvalan radi toga, i da to cijeni i da čovjek se obratio. Evo, mogu samo reći da se čovjek obratio. Da je spoznao Boga i da je prestao sa činjenjem svog bezakonja. A zanimljivo je šta mi je Dija rekao. Dija mi je rekao da sam dužan to učiniti. Da sam dužan, jer on je meni, Bog je meni pomogao preko njega, ozdravio me, ali sam onda dužan to vratiti. Dužan sam učiniti jedno takvo djelo da bi pokazao da to što radi nije dobro. I zato vidiš kako je to sve povezano. Zato sam to trebao učiniti. Evo, u drugom dijelu emisije ću spomenuti mog brata Šabana Ibrišimovića iz Bosne i kako se sve ovo dogodilo sa njim i šta je sve bilo na Bobovcu. I zanimljivo je kako je Bog i tu, kako je djeluje i kako jednostavno on stalno svakom sekundom kako nama stalno govori kako mi u biti trebamo živjeti, kakvi ljudi trebamo biti,
kako trebamo vjerovati, kako nas stalno nas, konstantno nas testira. Vjerujemo li mi njemu, vjerujemo li mi u tu njegovu ljubav i vjerujemo li mi u njegovu savršenost. A o njegovoj savršenosti sam u prošloj emisiji čitao iz Svetoga pisma, kako je sve ono što Bog učini dobro. Sve što on učini je dobro, samo što mi to ne vidimo. I sve što je napravio je dobro, sve što je Bog napravio je dobro, sve što je učinio je dobro, sve što je stvorio je dobro, sve kako je sve, cijeli ovaj svijet, sve kako je napravio, sve je dobro. Samo mi trebamo dovoljno dugo vremena čekati da bi mi uzrasli u svojoj duhovnosti, da bi mi to mogli vidjeti. Evo sad ide jedna posebna pjesma, pa ćemo onda u drugom dijelu nastaviti. Naučila si živit, dico lijepa, od svakoga ne primit ruku pomirenja. I počinješ razum,
ljubav strpljive voli. O, da, možda se ipak sve u dobro pretvori. Se ipak sve u dobro pretvori. Riječ svjedočanstva ide dalje. Dolazimo sad u Bosnu i Hercegovinu i to sad ovo nedavno kad smo išli smo u Bosnu, išli smo u rodno mjesto mog oca, u selo Ivančevo oko Dvoreša. I odlučili smo otići na Bobovac. Bobovac je utvrda, tu je kraljevala kraljica Katarina, Stjepan Tomaš. I mi smo radili kad smo živjeli u Bosni, radili smo na jednoj velikoj studiji razvitka, revitalizaciji 10 bosanskih gradova u kojima su stolovali kraljevi. Da se pokrene ta jedna priča tragovima bosanskog kraljevstva, da se razvije turizam na tu temu, i to je jako velikim plodom urodilo i radili smo sa Fondacijom Mozaik i sa Marijom Gerusijom, evo pozdravljam ga ako ovo slušam, i tako s mnogim dobrim ljudima upoznali smo jako dobre ljude, jako velike ljude, velike osobnosti. Bobovac nam je ostao baš u srcu i tako smo jednu veliku, veliku potrebu osjećali da odemo se moliti za Bobovac, za Bosnu i Hercegovinu, za mir u svijetu, za ljubav među ljudima, za da jednostavno zavlada Božja vladavina, da se ljudi oslobode zloga. Tako smo imali ogroman, ogroman poticaj baš da odemo tamo, pogotovo moja supruga. I put do Bobovca je jako onako makadam, nije baš uređen, nažalost. I radio se rudnik, radi se u Verešu rudnik, Australci ulažu, pa je bio blokiran put sa nekim bagerima. Ja sam došao u napast i govorim supruzi, dajmo se vratiti, ko će ovo sad sve čekat? Kaže ona, pa to su sve prepreke, vidiš kako nam, kaže, zli šalje prepreke da bi odustali od toga, da bi odustali od molitve. Trebamo sad, kaže, molit, pa će se to raščistiti. I stvarno i tako bilo, mi smo molili, odmah su se bageri svi razišli, oslobodio nam se put. I sad, govori meni Branka, hoćemo li ići do Šabana? Ma rekao, neću do Šabana, di, već je kasno doma, jel, u selo Dragoviće. Ma neću do Šabana, već je kasno, rekao, mi otićemo na Bobovac. Ali onda sam postavio ja uvjet Bogu. Rekao sam, ok, ako bude Šaban na Bobovcu, znači doslovno na Bobovcu, na utvrdi, ako bude, onda ćemo ići kod njega u selo, ićemo doma, sratit ćemo mu sa njim, ali ako ne bude, nećemo ići ovako. I rekao sam, Bože, evo, ti si velik, ti sve znaš, ako on bude na Bobovcu, mi ćemo ići. Znači, to je tolika mala vjerovatnost da on bude, možete misliti da bude na utvrdi gore, da bude u Kraljevskom gradu, na Bobovcu, tu ima i kapelica. Mislim da tu bude, to je tako mala vjerovatnost bila. I mi dolazimo na Bobovac, ja njega vidim, on vodi turiste na Bobovcu. Ja rekao, ne mogu vjerovati, ono. Ja on priča, ja rekao, ko da vidim utvaru, da nije on to. Pa to rekao, ne mogu vjerovati, da si toliko velik, pa to je, ostaneš me bez teksta, zabezeknut, ja uopće ne znam više, totalno zabezeknut. Dolazim kod njega, on se okrene prema Branku, prvo vidio Branku, on mislio da je duha vidio, uopće ne zna progovoriti, ne zna ništa reći, ovako gleda u nju, ne može shvatiti, onda pogleda u mene, ja dolazim s djecom, čovjek je isto mislio, on mi je poslije rekao, mislio da vidi utvaru, da to nije moguće. I tak se izgrlimo, izljubimo i odemo mi, on nam da ključeve od kapelice, on je inače voditelj udruge, čuvari Bosanskog kraljevstva, i oni skrbe i vode brigu o Bobovcu, o utvrdi, i da mi ključ od kapele, to je ogroman ključ, ima, ne znam, htio sam reći pola metra u njemu, ali ne, malo manje. I da nam ključ od kapelice i odemo mi u kapelicu, pomolimo se, i to je bila tako jedna milosna molitva. I poslije odemo kod njega doma.
I kod njega doma je bilo famozno, znači famozno. Kako je on to sve uredio, kako je on dobar čovjek, kako mu je dobra žena Nadja, kako su dobri ti ljudi svi koje smo upoznali tamo. Kako je to Osman, ovaj njegov ovaj, kako se zove, šta radi, joj, zaboravio sam mu ime. Jako je poseban čovjek što služi, on je kao, služi, doslovno služi, da služi domovini Bosni i Hercegovini, služi, stvarno služi zato što ima ključeve Bobovca i zato što je on tako veliki jedan čovjek. Tak mi žao što sam mu ime zaboravio, ali evo prepoznat će se u ovoj emisiji. On je tamo kao portir, kao jedna vrsta čovjeka koji je konstantno na Bobovcu. Iz njegovog je sela čovjek, ali sam zaboravio kako se zove. A Šaban Ibrišimović je predsjednik te udruge. I tako, mislim, taj čovjek koji sam zaboravio ime mi je ostao tako velikom sjećanju, jer on tako to radi dušom i srcem. Dušom i srcem radi to što radi i stvarno voli to mjesto i voli to mjesto odakle je potekao. I svi su oni veliki vjernici i svi oni su jako posebni ljudi, stvarno jako posebni ljudi. I toliko mi je drago da mi je Bog dao tako otvoreno srce i da mi je Bog dao da iskusim, dao mi otvorenost. Kužiš, kad imaš otvorenost, onda jednostavno možeš prihvatiti druge i drugačije. Dao mi otvoreno srce da mogu proniknuti u dio Božjeg nauka sa svim što je stvorio. Sa svim što je stvorio. To je jako isto dobra molitva, sad mi dolazi milostna molitva, da molimo za otvoreno srce, da nam Bog otvori srca kamena, a da nam srca od mesa, da nam srca puna Duha Svetoga, daj nam svoje srce nam da. Da nam srce majke, svoje srce, tako da možemo ljubiti jedne druge bez ikakvih zadrški. Jer ime je jako bitno, ime je određeno od Boga dano i ime je jako, jako bitno, a to je jako poseban čovjek i evo volio bi da se pomolim da mi Bog samo da njegovo ime. Evo, Boži blagoslov vam želim i nastavit ću sa snimanjem. Dragi slušatelji Radio Marija, ovo je stvarno čudesno. Znači, nisam htio samo tako prijeći preko imena. Htio sam pošto potu od Boga doznati ime kako se zove taj čovjek koji čuva Bobovac. Ima jako neobično ime, da je neko drugačije bi se sjetio sigurno. Ali ovako sam morao Boga pitati. I pitam u molitvi kad sam završio ovo snimanje. Pitam u molitvi Boga, daj mi, molim te, reci kako se zove ovaj posebni čovjek što čuva Bobovac, jel mi možeš reći, molim te, oče. I dođe mi riječ, kaže, Enijad se zove. E, pa, Enijad Sarač. Čovječe, koliko je to moćno, e. Znači, on zna svakog čovjeka doslovno u dlaku na glavi. Pa on ne zna samo katolike u dlaku na glavi, ne zna samo protestante u dlaku na glavi. Ne zna samo budiste, hinduiste, muslimane. On sve zna. Svakog čovjeka Bog zna do u dlaku na glavi. Ne samo što mu je u duši, nego što mu je i na srcu, što mu je u mislima. Zna što radi svaki dan, zna što čini, kuda hoda, kud se kreće, kako radi, na koji način obnaša svoje staleške dužnosti. Točno sve zna, zna što mu je u mislima, svakom čovjeku, otac svakom čovjeku zna. I on jako voli svog Šabana Ibrišimovića, voli svog Enijada Sarača, voli svog Ismeta. Ovaj drugi čovjek se zove Ismet, kojemu je zet u Zagrebu i kojega želim upoznati i koji ima firmu. Evo, on se zove, njegov punac se zove Ismet. E, čovječe, koliko je to moćno. Pa ovo je samo jedan toliko veliki dokaz ovoj emisiji. Toliko mi je drago da mi odmah nije došlo ime i da sam pošto potom htio saznati ime, jer ime koje dobijemo po rođenju nije slučajno. Bog je potaknuo naše roditelje pa su nam dali to ime. Nije bezveze ime, nije ničije ime bezveze. Jako trebamo paziti kako se ko zove.
i trebamo držati do imena. Nije ime sad, evo zovem se ovako onako, nije. To je ime određeno. I ime je određeno i za cijelu vječnost. Zato volim recimo Lucifera nazivati imenom. Ja kažem Lucifer, puno puta volim reći njegovo ime. On je Lucifer, nije on ovo što smo mi zadali za života. Neka imena pogrdna i ovakva i onakva, pa to nije njegovo ime. To samo njegovi instrumenti kojima se on služi da bi nam oskrbnuo dušu. Jel me kužiš? Počev od mržnje i tako dalje. Nije dobro nikoga mrziti. Nikoga, baš nikoga. On ima svoje ime. I ime određuje. Ime određuje i spasenje, a ime određuje i prokletstvo, i smrt, i tamu, i škrgut zubi, i sve ono što nije dobro. Ime određuje. Kako mi učinimo za života, šta učinimo, naša djela određuju. Kako živimo za života, tako ćemo živjeti u vječnosti. Nemoguće je kad umremo da ćemo sada imati high life, a i sve u Boga uronjeni, i sve za života smo činili grozne stvari. Znači, za života se trebamo očistiti, logično, ali tako? E ono što činimo za života, to nam određuje i vječnost. Ne možeš ti ući u raj svakakav, i bludan, i ovakav, i onakav, i gore biti u raju. Pa to je nemoguće. Ako si malo manje griješio, ideš u čistilišta. Ako si puno, puno, puno griješio, ako odbacuješ Boga, pa kako ćeš takav doći u raj? Naravno da ne možeš. Ti ideš, znaš već gdje ideš. Kažu, idu tamo gdje je ekipa, pa eto onda, idu tamo gdje je ekipa, gdje je njihova ekipa s kojima su se družili za života, tamo idu. Kako mi je to milosno? Kako je to samo jedna tako ogromna potvrda? Ja sam zabezeknut, ja jednostavno sam zabezeknut. Znači, doslovno sam se pomolio i dođe mi, Enijad se zove. Meni se plače na to. Meni se plače koliko Bog voli i ljubi čovjeka, plače mi se na to. Plače mi se na to kako mi ne spoznajemo, kako mi kad nam Bog da bolest, Bog nam da bolest, dozvoli bolest. I onda mi umjesto da se pročistimo kroz tu bolest, umjesto da spoznamo Boga živoga kroz svoju patnju, umjesto da prikazujemo patnju Bogu, svoju patnju, Bogu hvala ti na ovoj patnji, hvala ti na ovom križu teškom kojem si mi dao da nosim, hvala ti na ovim stradanjima, na svemu, hvala ti, ugledajmo se na Joba, kako je Job činio. Iz knjige o Jobu čitajmo, često čitajmo knjigu o Jobu. Hvala ti, Oče. I sve prikazivati Bogu, patnju tu svoju prikazivati Bogu. Bogu na slavu, na obraćenje grešnika, obraćenje svoje obitelji, za obraćenje onome ko ti dođe na pamet, za obraćenje ljudskog roda. Kako mi je to moćno, kako je Bog velik, kako je Bog velika. Ajme, meni, toliko sam pod dojmom, toliko sam pod dojmom da jednostavno to mi je... Pa vi shvaćate o čemu se ovdje radi? Džaba nama molitve, džaba nama krunice, džaba nama... Ma sve je džaba ako mi ne naučimo ljubiti. Pa daj, zavoli čovjeka. Pa šta mi propovjedaš, šta mu govoriš? Kako krivo radiš, ovo radim, ovo radim, nema veze, ko... Radim ovo, a eto, ja sam dobar, pravedan, pravodoban, idem na misu i sve je dobro, ali ne znam ljubit. Ne znam ljubit, nemam otvoreno srce i onda to nije dobro. Jednostavno, to je nedostatak ljubavi je ogroman minus. To trebamo moliti, ako nemamo ljubavi za bližnjega, ako nemamo ljubavi za potrebite, pa molimo Boga da nam da tu ljubav, da nam da svoju ljubav, da nam da srce Isusovo, komari srca Isusova, komari srca Marina. Molimo Boga, usrdno molimo, Bože, oslobodi, raskini, uništi ovo moje kameno srce. Daj mi srce tvoje, daj mi srce Isusa Krista, daj mi srce Marino, daj mi srce svetog Josipa. Molimo da nam da Bog svoje srce. Tako da možemo jedni druge ljubiti, bar približno onako kako nas Bog dragi voli i ljubi sve. Isto i podjednako, bar približno. Pazimo ovo, isto i podjednako. Ajme meni. Koliko je to potrebno molitve? Znam da ljudi pate, znam da su ljudi opterećeni tim zlodusima i grijesima i demonima. I znam da imaju, točno imaš demon razdora, On se zove tako, on se zove razdor. Imaš demona, zove se strah. Imaš demona, zove se blud. Imaš demona, zove se sve, kako god griješimo, tako imaš tu demone te koji su pod vlašću tog grijeha. Oni su nositelji tog grijeha koji ga usađuju u ljudi.
Molimo se za oslobođenje tih zloduha, za oslobođenje tih demona, za oslobođenje svega onoga što nije od Boga. Molimo se za oslobođenje od istočnog grijeha. Molimo se, ko nam brani da se to molimo? Molimo se da nas Bog oslobodi, da procvjetamo, da zavolimo brata čovjeka. I onda, tek onda, kad mi riješimo stanje u svojoj obitelji, kad riješimo stanje sa svojim suprugama, sa svojom djecom, kad sazidamo kvalitetne i stamene, stabilne temelje u svojoj obitelji, e tek onda će sami ljudi dolaziti i onda će se po primjeru tvoje obitelji, naše obitelji će se obraćati. Jer kad vide to, onda će se oni sami obraćati, neće im uopće trebati puno pričati. U tome je poanta ove emisije. U tome je poanta. Evo, na dobro vam ovo došlo. Na dobro nam svima došlo. Ovo ću morat prvi ja slušati, jer ovo mi je toliko čudesno, uopće nije... To je tako, Bog djeluje da je to čudesno. Tako govori, tako progovara, takve plodove daje, da je to stvarno čudesno. To je čudesno. Pitao sam Boga koju pjesmu da stavim uz ovu emisiju. I dobijem jasan odgovor: stavi Hodaj od Zlatana Stipišića. Kako je to zanimljivo. Znači, ni na kraj pameti mi nije bio Zlatan Stipišić Žiboni. Ni na kraj pameti. Uvijek stavimo tak neku duhovnu pjesmu. Ali ovaj put je tako jasno. Njega stavi. A zašto njega? Zato što, poznavajući njega, inače ga poznajem, tog čovjeka osobno poznajem, i znam način na koji razmišlja i način na koji gleda svijet. On gleda svijet doslovno ovako kako je u ovoj emisiji snimljeno. Doslovno gleda brata čovjeka. Nije bitno kako se čovjek zove. On doslovno živi franjevački nauk. Brat čovjek. Pa nije brat životinja. Mislim, i životinja je, Bog je stvorio, ali brat čovjek, pa nije bitno kako se taj čovjek zove. On je brat čovjek, tako nas Sveti Franjo naučava. Brat čovjek, koji god čovjek, odakle god taj čovjek, on je brat čovjek. Zašto? Zato što ga je Bog stvorio, sve nas je stvorio na svoju sliku i priliku. I svi smo mi isti ispod kože, svi bili crni, bijeli i žuti, bili u duginim bojama, često ih prozivamo. Bili mi u duginim brojama, bili mi nevjernici, vjernici, ateisti, ne znam ni ja kakvi. Sve nas je stvorio Bog na svoju sliku i priliku. I nije ovo New Age što sad govori. Mnogi će reći: a ti propagiraš New Age. Ma nije to New Age. Pa to je ljubav prema bratu čovjeku kojega je Bog stvorio na svoju sliku i priliku. I dobro zna sad Zlatan, ako će ovo slušati, o čemu govorim, jer on to živi. I hvala ti, brate Zlatane, zato što ovo živiš. I zato te Bog vidi i zato je progovorio meni sad: stavi tu pjesmu Hodaj, jer nebo strpljive voli. Budi ustrajan u tome. Budi ustrajan u tome što propovjedaš, u tome što govoriš, u tome što svjedočiš, budi ustrajan. Pusti sve ove što guraju vamo tamo, što guraju, što potliču noge, što guraju, što će sad na ovu emisiju, ne znam ja kakvih sve konotacija biti. Ma pusti, brate, to. Pusti to, brate. Govori ono, ako ti Bog rekao da nešto kažeš, pa reci to kak je. Koliko on voli svog Zlatana, koliko on voli svog Šabana, Bog dragi, koliko on voli svog, opet samo ime zaboravio, ovoga brata mog, Evelina, kako se zove, znaćete, spomenuo sam ga. Koliko on voli svog Osmana, koliko on voli svog Ismeta. Pa Bog ga je stvorio. Koga je stvorio? Bog je stvorio. Bog nas je sve stvorio. Mi smo pozvani da živimo u svojim vjerama, u svojim denominacijama, u svojim, ne znam, u čemu sve živimo. Pa budimo, mi smo ljubljena djeca Božja. I uvijek se sjetimo, kad budemo došli do toga, namisli te, tog poticaja zloga da sudimo bližnjima, a ne gledamo sami sebe, sjetimo se onoga razratnoga sina koji je tražio od oca da mu da sav novac da on utroši ga na način na koji on hoće.
I otac je rekao, dobro sine, evo ti sav novac. I sin je otišao i potrošio sav novac. Potrošio ga na blud, nemoral, potrošio ga na blagodati ovoga svijeta, na luksuze. Potrošio je sav novac, sve raskućio, svoje nasljedstvo, sve raskućio. I šta je onda, na šta je došao? Došao je da jede hranu od svinja. Radio je kod jednoga za nadnicu, doslovno je bio toliko gladan da je jeo hranu koju svinje jedu. I onda je pao na koljena i rekao je, pa Bože, ja bi se vratio svom tati, pa radije ću biti, bolje žive nadničari kod mog tate nego ovo ovdje, bar tamo imaju šta jest. Vraću se ja svom tati, molit ću ga za oprost i reću, tata, oprosti me, evo ja bi kod tebe bio nadničar, primi me u svoju službu. I onda je tako i bilo, i vratio se čovjek svom tati i mislio je, sad samo će ga pitati jel me možeš primiti u službu i bolje žive kod tebi nadničari nego ovi ovdje. I on se vrati svom tati i vidi ga jedan čovjek iz tatinovaj sluga, vidi ga i on odmah trči i javi njegovom ocu da mu dolazi sin. I njegov otac spremi ugojeno tele, napravi najbolju gozbu, najljepšu gozbu. Sin dolazi kući i dočeka ga otac raširenih ruku i prostrta stola. Ovaj ostao bez teksta, mislim, pa halo tata, šta radiš? Ma moj sin, pitaju ga ljudi, pa šta radiš čoveč? Kaže, ma moj sin izgubljeni se vratio. Moj sin se vratio. Pa naravno da ti opraštam, sine, sve ti opraštam. Dođi da te zagrlim. Takav je Bog otac. Takav je Bog prema svima nama koji trčimo k njemu i tražimo, molimo ga, oprosti mi oče, zgriješio sam, pogriješio sam, molim te, oprosti mi, primi me natrag u svoje krilo. I Bog će ti oprostiti. Naravno da će oprostiti. Pa on je ljubav, sama sazdana ljubav. Naravno da će oprostiti. I kako čovjek da se obrati, kako čovjek raspozna Božju istinu da se obrati, ako ne preko ljubavi i ne preko oprosta. Jednostavno ne ide na drugi način. Ne ide, jednostavno ne ide. Evo, toliko o pjesmi Hodaj, toliko o Zlatanu Stipšiću, kojega Bog toliko voli i ljubi, i toliko o svim ovim drugim ljudima koje sam naveo u ovoj emisiji. Doista je posebna emisija. Samo služim, veličajte Boga, Bogu neka ide sva slava i hvala. Presvetom Trojstvu, Bogu Ocu, Bogu Sinu i Bogu Duhu Svetomu, neka ide sva slava i hvala. Amen. Evo, dragi slušatelji Radio Marije, želim vam obilje Božjeg blagoslova. Neka siđe nad vas i nad vašu obitelj. Neka vam izlije obilje svog Božjeg blagoslova, neka vam udjeli milosrđe, neka bude milosrdan prema vama, prema vašim obiteljima, vašim prijateljima, poznanicima, svim onima, svojom vašem okruženju u kojem se krećete. Neka izlije obilje Božje ljubavi na vas, neka vam udjeli Božje milosrđe, neka vas blagoslovi, neka vas čuva i štiti. Hvala vam na slušanju ove emisije, hvala na molitvama za mene i za moju obitelj. Hvala na svakoj molitvi, to puno znači, puno mi to znači. To je najljepši poklon u biti koji možemo darivati jedan drugom, to je molitva jednih za druge. E, zato hvala vam puno, to je od nemjerljivog značaja, to je od nemjerljive vrijednosti. Puno vam hvala na molitvama. Boži blagoslov vam želim. Volim vas. Bog te ljubi, brate. Bog te ljubi, sestro.